Svjetski dan dostojanstvenog rada. Košaricu potrošnje i potrebe hrvatskog čovjeka, ispada da prosječna plaća u Hrvatskoj bi trebala biti oko 2000 eura. Minimalna plaća bi trebala biti negdje oko 1000 eura, a visokoškolsko obrazovan čovjek sa 2 godine radnog staža ne bi smio imati manje od 3000 eura. Da bi vi imali neku dostojanstvenu plaću, pretpostavlja se da možete si dići kredit i kupiti stan. To je apsolutno nemoguće jer ovi radnici koji imaju plaću do 1000 eura, oni ne mogu na kredit kupiti bicikl, a kamoli stan. Sindikati svakako zahtijevaju njezino značajnije povećanje. Ono što također moramo, odnosno što poslodavci moraju shvatiti da to nije dovoljno i da je potrebno podizati i sve niže i srednje plaće upravo kako bismo sačuvali naše radnike, a da oni primjerenu plaću ne traže u inozemstvu. Smjeramo ka tome da jednoga dana pokrivenost radnika kolektivnim ugovorima bude 80%, kao što zahtijevaju nove europske direktive. Trenutno je pokrivenost radnika u Hrvatskoj kolektivnim ugovorima 46,5%, s tim da moramo imati u vidu da veliki dio tome doprinosi javni sektor. Isto obrazovan čovjek u Hrvatskoj ne može naći posao ili radi posao za 1000 eura sa istim obrazovanjem i sa istim iskustvom kao ode 300 km zapadnije ili sjevernije, radi za duplo veću plaću. To pokazuje da sustav nije efikasan, a ne da čovjek nije efikasan. I moramo se okrenuti sustavu, a ne pojedinačno napadati obrazovanje, ovo, ono i tako dalje. Tako da moramo pogledati istini u oči.